Poštovane gospođe i gospari, iza nas su 4 godine odlučnog, odgovornog, javnog i transparentnog služenja našim građanima. Pozivam vas da u nedjelju izađete na izbore. Nije svejedno tko će biti novi gradonačelnik grada Dubrovnika. Nudimo vam u iduće 4 godine grad sa vizijom, grad transparentnosti, grad javnosti i grad sigurne budućnosti.